Marin ovdje, snak je moj bloga. Sad ću vam napraviti jednu usporedbu. Znači, Nokia Lumia 920, odnosno modela koji je startao zajedno sa Windows Phone 8 platformom i njegove nasljednice ili značajno poboljšanja te linije 9 Lumia 930 koja je predstavljena tamo negdje u četvrtom mjesecu. Napredak je popriličan. Možda se nekome neće svidjeti ovaj kockasti dizajn koji je popriličan odmak od ovog Fabula dizajna. Iako gledajući ih sa stražnje strane, oba dva su jako lijepo dizajnirana. Vidite taj jedan mladenački štih sa ovim kričavim bojama. Lumia 920 je da pače imala puno više boja kad je došla na tržište, zahvaljujući ovom polikarbonatnom kućištu, jel? I takav je bio trend, dok je recimo sada trend vidjeti samo ovu narančastu, kričavu, zelenu, crnu, bijelu, jel? Klasično, u klasičnom izdanju. Napredak je u odnosu na 920 vidljiv prvo u zaslon. Dobro, ako ćemo uzeti dizajn, tu je aluminijski okvir kojim je ovaj uređaj postao mnogo lakši, međutim ta aluminijski okvir smo već imali prilike vidjeti kod Lumia 925, pa prema tome, ajmo reći, ajmo se odmah obratiti na zaslon. To je AMOLED zaslon koji ima rezoluciju, Full HD rezoluciju za razliku 720p rezolucije kod, pardon, isto Full HD, ali ovo je 5-inčni zaslon, no ovdje je riječ od 4,5-inčnom zaslonu kod Lumia 920. E sad, AMOLED ili LCD, pitanje je kako kome odgovara. Iskreno, meni osobno djeluje svjetliji čak zaslon na Lumia 920. Iako je ovaj na 930 lijep i stvarno su boje su dosta se ističu, recimo primjerice možete vidjeti kako je plava boja Heatmaps i plava boja Heatmaps na 920. Znači ovdje je intenzivnije od nešto slabije. To je ta razlika u biti između AMOLED tehnologije i LCD-a. Međutim, oba dva pakiranu Pure Motion tehnologiju, oba dva imaju Clear Black filtere, jako su dobro vidljiva na suncu, oba dva su super osjetljiva i jedina je dakle prednost 5,5 inča. Međutim, za razliku od 920, Lumia 930 ne podržava Glens i to može biti ako jedan mali problem. Drugo, sad ste upravo mogli vidjeti da je recimo Nokia je koristila ove zaslone koje već imala i za Lumia Icon, i međutim nema dovoljno memorije, tako ne mogu podržavati Glens, ali isto vidite da je kod otključenja Double Tap to Unlock, koji zahtjeva taj memorijski modul, očito je brža 920 nego 930. Dakle, to su ta neka ograničenja zaslona. S druge strane, površina, omjer površine zaslona ove prednje strane ide u korist Lumia 930, zato što ovdje vidite da koliko je više otišlo prostora na ove fizičke tipke, jako ostalo je sve jako dobro izrađeno. Prednja kamera, naravno ovdje kod naše 920 je puna prašine, što je greška prvih serija, ovdje je 2 megapikselna, puno jača. Sa stražnje strane već primjetna razlika. Znači imamo brzo pulsirajuću dual LED bljeskalicu, međutim tu je 20 megapikselna kamera, jednako kao i kod Lumia 1520, ovdje nam je 8,7 megapikselna kamera. Ono gdje 920 prednjači na 930 je stražnji zvučnik. Vidite, zvučnik je smješten tu, dok 920 ima dva stereo zvučnika i daje mnogo jači zvuk. Oba dva uređaja su jako čvrsta, solidna, iako je 930 osjetno lakši u odnosu na prethodnicu. Što se grijanja tiče, tu nema razlike, nažalost grije se i 930 po tom prostoru gdje je procesor i 920 isto tako kod nekih zahtjevnijih procesa. Baterija je tu jača 2420 mAh, dok je ovdje 2000 mAh, naravno veća površina zaslona iziskuje i jaču bateriju. Ispod
je isto velika razlika, znači imate više rama, imate četverojezgreni Snapdragon 800 procesor, naravno Lumia 930 je išla u korak s vremenom i odmakla se značajno 920, međutim sama ta izvedba nije toliko različita. Dobra stvar definitivno što je napravila Nokia je da više nemate, morate onu ubacivati onu iglicu, već možete sami otvoriti utor, dok od 920 morate ubosti iglicu. Dakle, sad kad ih malo pogledamo, ajmo ih ovako vidjeti. Znači desna strana, pardon, je desna strana, donja strana, smo ostali više manje jednaki, vidite ovaj smiley tu kod 920, lijeva strana klasično je ista, gornja strana, pogledajte, pozicije su više manje jednake, utor za SIM. Nema on jedna ni druga microSD slot, međutim ta 32 GB unutrašnje memorije su sasvim dovoljna. Novost je 4 HC mikrofona, tu je jedan vjerojatno ovdje gore spremljen naspram ta 3 koja su u Lumia 920 ili 2, zaboravio sam o teme pojesti raj toga. Vidite da je razlika u visini primjetna. Međutim, i naravno, oni su, ovaj uređaj je poprilično i tanji u odnosu na 920, za koji milimetar. Međutim, 920 se još može podičiti jako dobrim dizajnom. I ako se za sada odlučite za nju, možda ipak nećete dobiti neku podršku koju očekuje 930, gdje je kamera će ipak dobiti neke bolje performanse zahvaljujući novijem hardveru, pa bi vam možda bilo dobro kupiti 930. Osim ako ne želite, nema tenki pretenzija, nema tenki želja za jačom kamerom, već tražite jedan solidan mobilni uređaj, onda 920. Ako želite ići u korak s vremenom, 930 je sasvim jedan lijepo dizajniran uređaj. Je li puno otišao naprijed, pitanje koje ćemo odgovoriti vjerojatno sad još nakon nekog dužeg druženja. Međutim, ima par ograničenja. Pogotovo taj Glen screen na koji se obično vidno svom korisnici naviknu, što je moglo neke zasmetat. Međutim, dizajn kamera ovaj mobitel stavlja u sam vrh, a 920 stavlja tamo gdje je, u legende. To je to, vidimo se, lijep pozdrav!